Šola, evo tu smo nakon utakmice, završilo je 11:20. A si rekao koliko je završilo? 11:20. Koliko? 11:20 Za koga? za Ivanić. A samo moramo ti pokazati, moram te pitati, kako se osjeća pobijediti ovakav trofej? Isprva, ja sam došao ovdje sa namjerom osvojiti ovaj trofej i ja sam ga osvojio. Ali, bilo je jako teško, pošto stvarno jako vruće, svi su se znojili, ali mi nismo dali, mi nismo odustali, igrali smo ko zvjerke, napadali smo, grizli smo, unatoč toliko golova koje smo primili, zabili smo duplo više golova i ponosan sam na svoju momčad kao kapetan, ponosan sam na još jedan lijepi trofej koji smo osvojili, na ove lijepe medalje, na ovaj divan dani i nastavit ćemo ovako, nećemo iznevjeriti svoje fanove koje su ovdje, pogledajte. I da, ovaj trofej je sada u Real Poreču. Da, ja se osjećam jako dobro zbog postignutih 10 pogodaka i čak 5 asistencija. Baš sam jako sretan. A što vi mislite o tome da je igrač Nesposobinjo otišao sa medaljom prvog mjesta? Iako igra za Ivanić City. Ja mislim da taj glupan uopće nije sposoban, što mu i kaže u imenu. I pošto je zabio 3 autogola, mislim da uopće nije zaslužio da ga se stave u prvu momčad. Nesposobinjo je, kao što vidite, došao ovdje i ukrao je trofeju igrača utakmice i medalju i samo je otrčao tamo preko onog zida sa svojim jetpackom i ja mislim da sad smo pozvali porečku policiju, ulovit će ga i dobit će po ritu. Wow. I zadnje pitanje, što mislite o ljudima koji kažu da vi izgledate ko Vandićman? Hvala na intervjuu, gospodine.